Ljudi znate li što je ovo? Vjerojatno ne znate, ali zato smo tu da objasnimo, bit će jako zanimljivo, bit će jako kratko ostanite natrag smo za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanima ova tematika, kriptovaluta i kripto teme, pretplatite se na kanal, postanite subscriber, želim vam dobrodošlicu svima. A ako želite malo više sadržaja, onda se učlanite. Imamo naše live streamove samo za Jumbo članove, razno razne istragice, njuškanja, kopkanja i tako dalje. Jedan kratki podsjetnik, prva, prva, druga sezona, prva epizoda je objavljena zona visokog rizika. Prošli put kad smo radili zonu visokog rizika, profit je bio preko 20.000 dolara i evo tražili ste da krenemo opet. Jučer prvi ulog, prvih 200 dolara, šest kriptovaluta. Krenuli smo, evo, za one koji žele ispratiti, neka nam se pridruže na Bajmija a Sve ćemo to naravno i komentirati u našim live A sada ništa nije financijski savjet, ništa nije kripto savjet. Naravno, vi sami za sebe morate donositi vaše vlastite odluke. Na ovom kanalu je sve isključivo moje vlastito mišljenje. Nisam financijski niti kripto savjetnik. Želim da prokomentiramo ovo ovdje. Spominjao sam prije u livestreamu, imali smo livestream prije nekih sat vremena, u podne, za članove kanala, nešto smo pričali, komentirali i tako dalje. I baš sam to spominjao i sad mi izađe ovaj graf i jednostavno Arkham Intelligence je napravio ovu analizu i došli su do frapantnih podataka. A ti podaci govore poveznice, konekcije mali, veliki računi, kompanije gdje su investirali, njihovi nalozi, osobni nalozi, sve živo kad su im istražili, kažu dok se vi mislite hoće li Bitcoin past, hoće li Bitcoin malo narasti, BlackRock kupuje kao nikad u povijesti povezani nalozi sa Black Rockom, povezane kompanije, kompanije u, Black, u koje Black Rock ulaže novac, razno razni pravni entiteti, sve gdje oni imaju prste, svi oni koji kupuju, kad se zbroji, kad se pogleda koliko Black Rock kupuje, kaže oni imaju samo jedan jedini cilj, a to je da se dokopaju sveg Bitcoina. Jer oni ga žele, a mali investitor, mali čovjek ga ne želi, jer mali čovjek traži neke druge stvari. Ne znam da li vi kupujete Bitcoin, prokomentirajte dolje svakako, a ako želite ispratiti zonu visokog rizika epizodu 1, evo stavit ću vam ovdje pa možete kliknuti da upadnete u naš Bajmija Coffee sustav i vidimo se i tamo. Eto ljudi, hvala vam najljepša,